Nakon potpisivanja ugovora veleučilišta u Šibeniku i tvrtke HM Patria iz Zagreba, u siječnju su krenuli radovi na nadogradnji veleučilišta. Radovi vrijedni 7 miliona i 250 tisuća kuna trebali bi biti dovršeni u listopadu. Evo, dekanice Grubišić, u kojoj su fazi radovi na veleučilištu? Dakle, krenula je nadogradnja zgrade veleučilišta. Veleučilište će dobiti 1500 novih funkcionalnih kvadrata. Do kraja rujna, najkasnije do sredine listopada, prva faza ugovorenih radova bit će gotova. Moram naglasiti da ova prva faza koja se izvodi u vrijednosti od 1 milijun eura je isključivo financirana vlastitim sredstvima veleučilišta u Šibeniku. Veleučilište će dobiti novi funkcionalni dekanat gdje će sve biti službe na jednom mjestu i veliku vijećnicu, zatim veliku funkcionalnu dvoranu sa 250 sjedećih mjesta koja će po potrebi služiti i gradu Šibeniku za velika događanja, informatički kabinet i jako puno novih kabineta koji su nam nužno potrebni za nastavnike, jer samo u 2 godine imamo novih 10 zaposlenih na veleučilištu u Šibeniku. Uz već nabrojene benefite koje će dobiti veleučilište u Šibeniku, ja bih izdvojila da korist je sanacija ovog krovišta koje je u jako lošem stanju. Dakle, ovo je dio zgrade stare od škole Tinujević. A sa 1.10. stupate na dužnost dekana veleučilišta u Šibeniku. Kakvi su zapravo planovi za budućnost? Pa evo, veleučilište je upravo donijelo strategiju razvoja od 2017. do 2025. godine. U toj strategiji predvidili smo 6 novih studijskih programa. 2 smo već pripremili, to je studij poslovne informatike, dakle preddiplomski stručni studij i specijalistički studij javne uprave. Dakle, ti studijski programi će biti predani Agenciji za znanost i visoko obrazovanje u nekom skorom roku, dakle do početka sljedeće akademske godine. A 2 studijska programa su u pripremi, to su studij sestrinstva i studij akvakulture, a pokrenuti su i razgovori za 2 združena studija, to je studij prometne logistike sa prometnim fakultetom u Mariboru i studij poslovne informatike kao specijalistički studij sa fakultetom za menadžment u Nitri u Slovačkoj. Dakle, veleučilište se okreće budućnosti, razmišlja o novim internacionalizaciji, dakle novim združenim studijima i nadamo se dakle da ćemo u dogledno vrijeme u nekoliko godina doći do brojke do 2000 studenata i otprilike 40-ak nastavnika i time stvoriti preduvjete za razvoj sveučilišta u Šibeniku. Nadogradnjom će veleučilište dobiti nužno potrebne kabinete za nastavnike, prostor za sve službe dekanata na jednom mjestu, veliku vijećnicu za sjednice, učionice te prostor za arhivu, biblioteku s čitaonicom i studentski dnevni boravak.